Pronašli su ljudski kostur koji je bio zakopan ispod krhotina keramike i pijeska 2000 godina. Stari čekić, poznat kao londonski artefakt. Zakopano ispod smrznute ruske zemlje leži drveni kip stariji od piramida. Na vrhu skulpture je glava s nelagodnim izrazom. Ukrašen čudnim simbolima koje nitko ne može pročitati. U blizini čekić zatvoren unutar kamena starog 100 milijuna godina prkosi samom vremenu. Ovo nisu mitovi, ovo je stvarnost, a znanost ih ne može objasniti. Antikiteranski mehanizam, drevno računalo. Uz krševitu obalu Grčke, blizu zaboravljenog otoka zvanog Antikitera, more je otkrilo jednu od svojih najstarijih tajni. Rimski brodolom, koji je 2000 godina šutio, ležao je zakopan ispod koralja i kamena, razbijenih kostiju rasutih po morskom dnu. Među razbijenim amforama i brončanim kipovima, ronioci su pronašli zahrđalu masu metala i drva izobličenu, nijemu i naizgled bezvrijednu. Nitko joj nije pridavao važnost. No desetljećima kasnije, uz pomoć rentgenskih zraka i digitalne rekonstrukcije, taj neugledni predmet pretvorio se u nešto izvanredno, uređaj toliko složen da je promijenio sve što smo mislili da znamo o drevnoj znanosti. Ovo nije bio mit, niti pogrešno shvaćen artefakt. Bila je to naprava, ona koja je mogla izračunavati pomrčine, pratiti planetarne cikluse i čak predviđati vrijeme održavanja olimpijskih igara. Izrađena prije više od 2000 godina, sadržavala je više od 30 međusobno povezanih zupčanika s nevjerojatnom mehaničkom preciznošću. Ali tu je kvaka. Ništa slično ne pojavljuje se u povijesnim zapisima idućih 1000 godina. Kako je napravljena? Tko ju je izgradio? I još uznemirujuće, koja su to znanja imali, a koja smo mi izgubili? Ovo nije bio samo predmet izgubljen u moru. Bio je to šapat drevnog svijeta, govorio je jezikom zupčanika, ciklusa i zaboravljenog genija. A bio je tek početak. Knjiga koja ne želi biti pročitana. Skriven u sefu rijetkih knjiga na sveučilištu Yale nalazi se rukopis koji je prkosio svakom pokušaju razumijevanja. Njegove stranice ispunjene su tekućim pismom, elegantnim, ujednačenim i potpuno nečitljivim. Znakovi ne pripadaju nijednom poznatom jeziku. Riječi slijede obrazce, a ipak ne otkrivaju nikakvo značenje. Oko teksta se nalaze crteži čudnih biljaka koje ne postoje u prirodi, astronomski grafikoni koji ne prate nijednu poznatu zvijezdu i nage figure koje se kupaju u bazenima povezanima sustavima sličnima cijevima, kakve nijedna civilizacija nikada nije opisala. Stranica za stranicom rukopis mami pogled, a poražava razum. Ugljično datiranje smješta ga u rano 15. stoljeće, davno prije nego što je postojala moderna kriptografija. Pa ipak, ni najbolji kriptoanalitičari iz Drugog svjetskog rata nisu ga uspjeli razbiti. Neki znanstvenici vjeruju da je to rasprava o medicini ili biologiji napisana izgubljenim ili izmišljenim jezikom. Drugi tvrde da je riječ o prijevari, složenoj iluziji stvorenoj da frustrira i očara. No, nijedan prevarant nikada nije uspio ponovno stvoriti toliku jezičnu dosljednost kroz stotine stranica. Rukopis djeluje promišljeno, čak osobno, kao da ga je netko davno napisao s očekivanjem da će ga jednoga dana netko razumjeti. A ipak, stoljeća su prošla i nitko nije uspio. Vojničev rukopis ne samo da čuva svoje tajne, čini se da se opire tome da bude spoznat. I što ga dulje promatraš, to više djeluje poput poruke koja nije namijenjena nama. Ili barem, ne još. Hram koji ne bi trebao postojati. Razbacani po visoravni visoko iznad razine mora, blizu jezera Titikaka u Boliviji, leže golemi kameni blokovi, neuredno posloženi, ne naslagani poput hrama, već razbacani po zemlji kao da ih je neka kolosalna ruka odbacila u stranu. Neki teže preko 100 tona, a mnogi su isklesani s takvom preciznošću da bi britva mogla proći kroz njihove spojeve. Kosi rezovi, pravi kutovi i urezani žljebovi sugeriraju dizajn daleko sofisticiraniji od doba koje ih je navodno stvorilo. Ovo je Puma Panku, arheološka zagonetka uklesana u andsku zemlju. Datirano na gotovo 1500 godina starosti,
Nalazište pripada kulturi Tiwanaku, predinkanskoj civilizaciji koja nije ostavila nikakve pisane zapise, nacrte ni jasna objašnjenja kako su ti kameni blokovi oblikovani ili premještani. Ono što dodatno komplicira misterij je materijal. Andezit, jedan od najtvrđih stijena na zemlji, tvrđa od granita. Čak bi i modernim alatima rezanje takve stijene s tolikom preciznošću zahtijevalo ogroman trud. A ipak ovdje, na gotovo 3962 metra nadmorske visine, drevna civilizacija ostavila je kamene strukture koje izgledaju kao da su izašle s industrijske proizvodne trake. Neki vjeruju da su blokovi rezani brončanim alatima i brušeni pijeskom, metodama koje su moguće, ali teško objašnjavaju savršeno ponavljanje i geometrijski dizajn. Drugi sugeriraju da su ruševine bile dio nečeg mnogo većeg, uništenog u davno zaboravljenoj kataklizmi. Kakva god istina bila, Puma Punku ne izaziva samo arheologiju, ona uznemirava naše shvaćanje onoga što su drevni ljudi bili sposobni učiniti. A možda je upravo to najvažnije pitanje koje ostavlja iza sebe, ne kako su to sagradili, već što su još znali. Alat koji je čekao u kamenu. Fosili obično pripadaju kostima, školjkama ili lišću, podsjetnicima na vrijeme kada je zemlja izgledala posve drukčije. Ali 1930-ih, uz obalu rijeke u Londonu, Teksas, jedan par naišao je na nešto daleko čudnije, umjetno izrađen predmet, djelomično zatvoren unutar komada drevne stijene. Izgledao je poput čekića, običnog oblika, s drvenom drškom i željeznom glavom, osim što je dio drške okamenio, a stijena koja ga je obavijala. Neki geolozi tvrdili su da bi mogla biti starija od 100 milijuna godina. Ta brojka izazvala je šokove u znanstvenim krugovima. Kako bi moderan alat mogao biti ugrađen u stijenu iz doba dinosaura? Skeptici su brzo ponudili jednostavnije objašnjenje. Možda se stijena formirala kasnije kroz proces nazvan konkrecija, gdje minerali stvrdnjavaju oko nekog predmeta tijekom vremena. To bi moglo objasniti ovojnicu, ali nije objašnjavalo čistoću željeza. Glava čekića kovana je od metala neobično otporna na hrđu, kao da je bila obrađena tehnikama nepoznatima standardnim kovačima 19. stoljeća. Niti je objašnjavalo odsutnost bilo kakvih industrijskih nalazišta u blizini. Čekić je pronađen u izolaciji, daleko od bilo koje poznate radionice ili rudarskog pogona. Ne postoji konsenzus, samo tihi predmet zatvoren u privatnoj kolekciji, okružen pitanjima na koja nitko nema odgovor. Bilo da je riječ o reliktu izgubljene civilizacije ili geološkoj zanimljivosti, londonski čekić izaziva vremensku crtu kojoj vjerujemo. A ako ne pripada dobu dinosaura, čijem onda dobu pripada? Kip koji je nadživio sve. 2 put je stariji od piramida, stariji od Stonehengea, stariji od poljoprivrede u većini dijelova svijeta. A ipak napravljen je od drveta, krhkog, kvarljivog drveta, koje se nekako očuvalo više od 12.000 godina ispod tresetišta na Uralu u Rusiji. Kada su ga rudari iskopali 1890. nisu imali pojma što gledaju. Ono što je izašlo iz zemlje nije bio samo kip. Bio je to monolit, visok gotovo 5 metara, ukrašen licima, cik-cak linijama i apstraktnim simbolima koje znanstvenici i danas ne mogu protumačiti. Nazvali su ga Shigir idol. Ono što ovo otkriće čini toliko uznemirujućim nije samo njegova starost, nego ono što oznake na njemu daju naslutiti. Uresi nisu nasumične dekoracije. Neki stručnjaci vjeruju da je riječ o kodiranom jeziku ili mitskom pripovjedanju prenesenom iz kulture koja je prethodila organiziranim religijama, pisanju ili gradovima. Drugi u idolu vide upozorenje, mit o stvaranju ili duhovnu kartu svijeta koji je sada izgubljen u vremenu. Pa ipak, nitko ga nije uspio pročitati, a civilizacija koja ga je stvorila nije ostavila nikakve druge poznate tragove. Još je čudnije pitanje kako je tako golema skulptura uopće izrađena primitivnim alatima i zašto je bila tako namjerno skrivena na mjestu koje ju je vrijeme zaboravilo. Shigir idol nije samo relikt ledenog doba. On je poruka koja je preživjela kada ništa drugo nije. I možda nas najviše progoni upravo taj osjećaj.
da je netko jednom urezao značenje u drvo, ali nije ostavio nikoga da ga objasni. Pismo koje ne bi trebalo biti tamo. Blizu obala jezera Titicaka, u visoravnima Bolivije, leži jedno od najizoliranijih područja drevne civilizacije. Okruženo planinama i stoljećima autohtone kulture, čini se kao posljednje mjesto gdje biste očekivali pronaći jezik iz drevne Mezopotamije. A ipak, urezane u istrošenu kamenu zdjelu, djelomično zakopanu u zemlji, stoje oznake koje nevjerojatno podsjećaju na sumersko klinasto pismo. Pismo staro više od 6000 godina, korišteno na području današnjeg Iraka. Predmet je postao poznat kao Fuente Magna zdjela. Na prvi pogled izgleda kao ritualna posuda, masivna, ručno isklesana i ukrašena nizovima simbola koji se ne podudaraju ni s jednom poznatom južnoameričkom civilizacijom. No kada su ga lingvisti i nezavisni istraživači proučili, neki su bili šokirani sličnostima ne samo u obliku, već i u strukturi, znakovima nalik protosumerskoj fonetici. To je potaknulo val nagađanja. Bi li to mogao biti dokaz drevnih transoceanskih kontakata, relikt zaboravljene ekspedicije ili prijevara napravljena da oponaša drevna pisma iz razloga koje nitko ne razumije? Glavni znanstvenici ostaju skeptični, pozivajući se na mutne okolnosti otkrića i nedostatak arheološkog konteksta. Pa ipak, nitko nije uspio konačno dokazati da je riječ o krivotvorini. On postoji, on je stvaran. A pismo urezano na njegovoj površini ostaje zagonetka bez jasnog podrijetla. Bilo da je riječ o nevjerojatnoj slučajnosti, izgubljenim migracijama ili nečem još čudnijem, Fuente Magna zdjela stoji na raskrižju dvaju svjetova koji se nikada nisu trebali susresti. Novčić koji je prešao ocean. U gustim, šumovitim brežuljcima Maina, daleko od bilo kakve vikinške sage ili drevne karte, čovjek je iskopao nešto što nitko nije očekivao pronaći u zemlji američkih starosjedilaca. Bio je to mali srebrni novčić, potamnio od starosti, ali nepogrešivog podrijetla. Kada su ga stručnjaci proučili, potvrdili su da je bio nordijski, kovan u Grenlandu ili Norveškoj prije gotovo 1000 godina. Taj jedini predmet, danas poznat kao Maine Penny, odmah je postao jedno od najraspravljenijih otkrića u američkoj arheologiji. Povijest nas uči da su Vikinzi tek nakratko stigli do dijelova Kanade, poput Lance o Meadowsa, prije nego što su se povukli natrag preko Atlantika. Nisu trebali biti u šumama Nove Engleske, a kamoli toliko duboko u unutrašnjosti. A ipak ovdje je bio dokaz, mali, prenosiv, ali autentičan, koji je sugerirao vezu za koju nema pisanih zapisa. Neki tvrde da je novčić mogao putovati drevnim trgovačkim mrežama, prelazeći iz ruke u ruku među starosjedilačkim narodima desetljećima. Drugi misle da ga je možda ondje ostavio kolekcionar u novije doba, izgubljen i pogrešno protumačen kao nešto puno starije. Ali nalazište na kojem je pronađen govori drukčije. Netaknuti predmeti starosjedilačke kulture, slojevi zemlje koji nisu bili poremećeni i nikakvi znakovi modernog uplitanja. Ako je novčić autentičan i kontekst u kojem je otkriven vjerodostojan, to znači da su stoljećima prije Kolumba nordijski istraživači možda zašli dublje u Ameriku nego što itko zamišljao. A ako je to istina, što su još mogli ostaviti iza sebe? Glava koja je bila zakopana predaleko od doma. Godine 1933. tijekom iskapanja u planinama središnjeg Meksika, arheolozi su otvorili drevnu grobnicu očekujući uobičajene darove, komade keramike, opsidijanske alate, ukrasne perle. Ono što nisu očekivali bila je mala glinena glava, istrošena vremenom, ali nepogrešivo strana. Crte lica bile su nježne, ali jasne, uzak nos, kovrčasta brada i stilizirane oči koje nisu imale nikakve sličnosti s umjetnošću autohtonih mezoameričkih naroda. Za iskusno oko izgledala je rimski, ne samo neodređeno europski, već rimski. Mjesto na kojem je pronađena Texaxichcalixtlahuaca datira gotovo iz 900 godine. To je stoljećima prije bilo kakvog poznatog europskog kontakta s Amerikom, dugo nakon pada Rimskog carstva i 1000 kilometara od mjesta na kojem bi takav artefakt ikada trebao biti.
Znanstvenici su bili podijeljeni. Neki su tvrdili da je glava moderna, možda slučajno ondje zakopana ili podmetnuta. Drugi su smatrali da je mogla stići drevnim transoceanskim trgovačkim putevima. Nevjerojatno, ali ne i nemoguće. No radiokarbonska analiza okolnih materijala potvrdila je autentičnost groba. Stratigrafija, slojevi zemlje u kojima je glava pronađena, nije pokazivala znakove poremećaja. Da je glava ondje dospjela kasnije, tlo bi ispričalo drukčiju priču. Nijedan konačan odgovor nikada nije pronađen. To je jedan od onih artefakata koji ostaju u arheološkim zapisima poput slagalice kojoj ne pripadaju svi dijelovi. Ako je autentičan, sugerira vezu između starog i novog svijeta puno ranije nego što nas uče. Ako nije, otvara neku drugu vrstu misterija, zašto bi netko stvorio tako uvjerljivu obmanu, samo da bi je zakopao u tišini. Negdje ispod kamena, leda i vremena, prošlost još uvijek šapuće. Ova otkrića ne samo da izazivaju povijest, ona nas podsjećaju koliko malo zapravo znamo. Možda najveće misterije nisu izgubljene, samo čekaju da napokon počnemo postavljati prava pitanja.